Vijeće za energetsku tranziciju na čelu s gospodinom Dolcem doista je jedan vrlo dobar alat za raspravu u konačnici i za kritiku energetske tranzicije i energetskog sektora u Republici Hrvatskoj. Mi u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja svaku raspravu utemeljenu na argumentima, pa u tom kontekstu i one koje su se do sada vodile ovdje na vijeću, vrlo rado prihvaćamo. Bit će nam drago danas čuti kako struka, dakle članovi vijeća, promišljaju energetsku tranziciju u Republici Hrvatskoj, s obzirom na činjenicu da je riječ o procesu koji će biti vrlo izazovan u sljedećih nekoliko desetljeća i do 2050. godine, kada Europa pa i Hrvatska idu ka klimatski neutralnom društvu, upravo ovaj segment energetske tranzicije funkcioniranja društava je jedan od, još jednom ću naglasiti, najizazovniji. Danas ćemo ovdje čuti kako i na koji način članovi vijeća o tome promišljaju. Mi ćemo iz ministarstva ponuditi našu argumentaciju, ono što je učinjeno, ono što mislimo učiniti, i siguran sam da će i zaključci ovog vijeća i sastanaka koji slijede nakon ovog pomoći još jednom u promišljanju politika na dobrobit svih naših građana i građana i u konačnici na transformaciju Hrvatske prema onom što želimo. Naša vizija je, još jednom ću reći, zemlja obnovljivih izvora energije, zelena ekonomija i u konačnici klimatski neutralno društvo u narednom desetljeću.